Ćao drugari, zovem se Stojan Rajlić, dolazim iz Temerina. Učenik sam 3. razreda srednje škole Lukijan Mušicki, smjer operater mašinske obrade. Ćao drugari, ja sam Dušan Četković, dolazim iz Temerina, idem u srednju školu Lukijan Mušicki i 3. sam razred smjera operater mašinske obrade. Ja sam Vasilij Vnujić, dolazim iz mjesta Temerin, 3. sam godina škole Lukijan Mušicki, smjer operater mašinske obrade. Za školu sam se odlučio u 8. razredu na danu otvorenih vrata, gdje sam mnogo slušao o školi i o smjeru. Za ovaj smjer odlučio sam se kada sam bio na danu otvorenih vrata škole. Odluku sam doneo nakon završetka osnovne škole da upišem ovu školu. Smjer mi se mnogo dopao jer je u pitanju dualno obrazovanje, što znači da pored teorijske nastave u školi učimo i kroz rad kod poslodavaca. Za školu sam se odlučio zato što mi se svideo princip rada, konkretno mog smjera, što znači da kroz teoretsku imamo i praktičnu nastavu koja se odvija u firmi. Odabrao sam je zato što mi se svidjela. Za školu bih preporučio svim osmacima koji su zainteresovani za zanat. Naravno, ovu školu bih preporučio svim mlađim drugarima koji žele da upišu. Preporučio bih svakome. Jer se mnogo toga može naučiti i vidjeti kako kroz praktičnu, tako i kroz teorijsku nastavu. Zašto može dosta toga da se nauči i da se stekne dosta znanja. Profesori su dobri, škola je dobra.